Frankopani, emisija o aktualnostima s područja općine Brinje. Prvog utorka u mjesecu na RGS-u u 13 sati. Dragi slušatelji, dobar vam dan. Pred nama je još jedno izdanje emisije Frankopani u kojoj govorimo o aktualnostima s područja općine Brinje. Danas govorimo o rock koncertu 80. su bile godine. Ove godine održava se 11. po redu koncert u općini Brinje, jedan jako lijep i aktualni glazbeni događaj u Brinjskoj općini. Moji gosti danas su predsjednik udruge Nota Lika, gospodin Marijan Prpić. Gospodine Prpiću, dobar vam dan. Dobar dan, poštovanje. S nama je i direktorica turističke zajednice općine Brinje, gospođa Danijela Dasović-Vranić, koju također pozdravljam. Dobar dan, lijep pozdrav vama i svim slušateljima Radio Gospića. Gospodine Marijane, evo s vama ćemo najprije krenuti u ovo izdanje emisije Frankopani. Vi ste predsjednik udruge Nota Lika i začetnik ovog glazbenog događaja, pa mi možete za sam početak reći kako ste došli na ideju da se u vašoj općini krene s ovakvim glazbenim projektom? Pa dobro, evo već 11. godinu to guramo. Začetak ideje je bio 2006. godine kad smo u našem brinskom magazinu Monetium napravili članak o brinskim bendovima. Da bi to kasnije negdje 2011. godine potaknulo jednu zagrebačku brinku Sandru Gerber da putem društvenih mreža pokuša okupiti dva brinska benda koji su prestala svirati prije 25 godina onda. I uspjela je to i to je bio taj prvi koncert, prva svirka 2011. godine u 7. mjesecu. Bilo je ovako dosta emotivno, dosta ljudi je doputovalo sa svih strana svijeta, od Jordana, Njemačke, Švicarske, Italije, nema od kuda nisu došli. I to je onda nekako potaknulo da se nastavi održavati i iduće godine. U tome smo onda imali podršku ondašnjeg načelnika općine Brinje, zapravo i svih ovih godina općina Brinje nas je nastavila podržavati. Recite mi zašto baš naziv 80. su bile godine? A te 80. godine su nam svima ostale u sjećanju, to se onda svuda sviralo u policiji, bilo je puno bendova, bilo je dobre muzike, tako da su jednostavno su nam 80. najljepše godine mladosti, što je eto. Je li to bilo zbog novoga vala i utjecaja upravo tog glazbenog pravca? Ne pretjerano, zapravo mi smo svi stari rockeri. Novi val je došao zapravo onako nekakva dobrodošla promjena, ali smo ostali u nekakvim korijenima starim. Koji su bendovi do sada nastupili na ovom vašem rock koncertu, koji je itekako zapažen kako na području županije, tako i šire? Evo, drago mi je to čuti da je zapažen. Kako smo krenuli, prve 2 godine, samo od brinski bendovi TNT Bijeli oblaci, onda su nam se 3. godine pridružili Likosi iz Gospića i ostali su s nama praktički do pretprošlu godinu. I to je tako trajalo dok nismo zapravo se dosjetili 2016. godine da bi mogli pozvati sve bendove Ličko-senjske županije koji su onda isto svirali. Tako da smo onda uspjeli okupiti Levante iz Senja, opet Likose, Pikovu damu, Top Gun iz Otočca, pridružili su nam se i Master iz Ogulina i ostali sve do dan danas. Recite mi, gospodine Prpiću, kad bismo malo napravili jedan glazbeni osvrt na glazbenike, odnosno brinjske bendove, možete li nas upoznati s njima, koji još uvijek djeluju, odnosno koji su djelovali i ranije? Niko od ovih bendova sad koji nastupaju svoje godine ne svira. Znači, ovo su im praktički jedine svirke u godini, skupimo se i družimo se, eventualno ako bude koja svirka u Senju ili Otočcu, onako tu se malo prekrpamo, ali u Brinju smo tu prije svega zato što smo svi dobri prijatelji između sebe i u jednom trenutku ovih naših sviračkih godina svi smo svirali jedni sa drugima, negdje se pomagali, tako da je to ostalo, to prijateljstvo i ta povezanost od prije. I onda to i dan danas se događa, uvijek nam fali nekakvi ili bubnjar ili neki gitarista ne može zbog obaveze, pa onda uvijek uskoči neko od nas, drugi sviramo s jednim drugima dan danas. Eto, to su nam to je puno ljudi za nabrojati sada potrošio do 15 minuta da sve te ljude. Isto tako me zanima koji ste glazbeni repertoar svojevremeno skidali. Je li se to onako slušao onaj radio Luksemburg pa se pratila strana glazbena scena rock and roll i onda su se hvatali rifovi, hvatale note, durovi, molovi, kako je to izgledalo? Pa to je od tih godina, dobro, Luksemburg je bio nešto prije, recimo 70 i 60 kad se to sve slušalo, a mi smo pratili tu rock scenu
scenu i skidali stvari direktno sa jukeboxa. Imali smo 2 jukeboxa ovdje u slastičarni i u jednom kafiću i to su uvijek dolazili nekakvi noviteti, nove singlice i onda smo mi znali sjediti s gitarom, pisati tekst na prvu, slušati pa onda ubaci dinare nazad da se pjesma ponovo vrti ako nešto propustimo. I tako smo skidali i doma uz gramofon i tako to već bilo radio, klasika. A koji su vam bili glazbeni uzori? Puno ih je glazbenih uzora, ono što smo stariji, tako da onda smo shvatili da nam zapravo glazba postaje sve šira i šira i puno je tih glazbenih uzora, ali recimo od ovoga što se svira tu su, ne znam, ili ti Purple, Led Zeppelin, pa od domaćih Azra, Parni Valjak, Smak, stvarno ih ima puno, teško mi je nabrojati, svira se svašta od bijelog umeta, tako da repertoar je dosta šarolik i svi se mi nekako pripremamo zadnjih tjedan, dva prije te svirke, pokušavamo skidati, posjetiti se nekakvih starih stvari na novo i tako. Kako je lokalna zajednica prihvatila jedan ovakav rock koncert? Pa super su prihvatili sve ove godine nas je općina podržavala, sufinancirala, tako da smo moramo se zahvaliti, tako da smo ove godine smo još naravno osnovali smo udrugu Notalika, tako da nam bude lakše i jednima i drugima oko organizacije. Pokušavamo udrugu okupiti i glazbenike i ne glazbenike i sve koji mogu doprinijeti na bilo koji način svemu tome i eto ove godine smo napravili šarolik program, čak smo proširili malo taj 80. na rock festival u trajanju nekakvih 10 dana, tako da ćemo imati prilike ove godine pogledati kino na otvorenom na pisti, pogledat ćemo film Bohemsku rapsodiju naravno. Prigodno okupili smo brinjske lokalne umjetnike koji dijelom i ne žive u Brinju već godinama, ali stvaraju nekakve svoje umjetnička djela iz ljubavi, pa tako ćemo imati minijature gitara poznatih, razna djela u drvetu iz rezbarena, imat ćemo Karakaša kao ikonu našu knjiženu, tako neka izdanja koja je zavišena kluba Brinja, koji je recimo, ja mislim da je to jedini klub u Hrvatskoj i mogu reći da je Brinja možda jedini grad, u Hrvatskoj koji ima nekakvu svoju periodiku godišnju Monecijum i 2 puta godišnji glasnik koji je izlazio isključivo pisana vijesti iz Brinja i tako nešto, tako da bit će to dosta zanimljivo i imat ćemo taj naravno koncert 16.7. 80. gdje će nastupiti opet Levanti, Top Gun, Ptice nebeske, Master, TNT, Bijeli oblaci i Jurica Pađen i Aerodrom. Kad ste kontaktirali Juricu Pađena i Aerodroma, je li odmah onako objeručke prihvatio dolazak u Brinje? Zapravo vjerojatno su se oni, pretpostavljam da kontaktiraju sebe prošle godine kad je bilo atomsko sklonište Bruno Lange se oduševio sa atmosferom općenito i sa mjestom svirke ispod Sokolca. Tako da mu je bilo toliko dobro da se na kraju nije dao uopće ni maknuti sa piste, ostali smo do 3-4 ujutro razgovarati o svemu i svačemu, bio oduševljen, općenito je bio oduševljen, tako da vjerujem da su se nekako čuli i da su to prihvatili bez problema. Recite mi, gospodine Prpiću, na koji način birate ove malo eminentnije bendove za vaš rock koncert? Pokušavamo se držati još nekako da to budu bendovi koji su isto obilježili to naše odrastanje glazbeno i djetinjstvo. Mladost, neću vidjeti, djetinjstvo, mladost, znači da to budu bendovi koji su onda bili eminentni na prostorima bivše Jugoslavije, tako atomsko sklonište je baš bilo idealno za 10. obljetnicu 80-ih, eto sad ispoje Aerodrom, tako, imamo još, uvijek imamo u rezervnoj varijanti ako neki ne mogu da bi neku drugu pozvali, tako. Vi ste to sve nekako detaljno od početka do kraja sve složili, a zato i je ovaj koncert kvalitetan i zato izaziva svake godine sve više pažnje, a o kvaliteti ne trebamo ni govoriti. Zahvaljujući vama, evo, ovaj koncert je zaista prepoznat, opet ću ponoviti, ne samo na području županije, već i šire. Vjerujem da ste zadovoljni odazivom ne samo građana s područja općine, već i iz cijele županije. Pa jesmo, moram reći da jako dosta ljudi dolazi iz Gospića, Senja, Otočca, Ugljena, sve više i više, to je baš nas to veseli.
Gospodine Prpiću, recite mi samo još lokaciju održavanja koncerta, je li to kao i uvijek ispod Staroga grada Sokolca? Tako je, to je, mjesto se zove Pista ispod Starog grada Sokolca i iz tog razloga smo ove godine, kako smo krenuli na širenje na festival, nazvali smo taj cijeli događaj Castle Rock Festival u Brinju, tako da eto, nadamo se da će to zaživjeti dalje. Teška su vremena i borimo se, pokušavamo tražiti sponzore na sve strane, evo tu imamo veliku podršku turističke zajednice. Eto, borimo se i nadamo se da će to ostati još barem sljedećih 11 godina. Ulaz je besplatan i svakako se vidimo 16. srpnja ove godine u Brinju. Ako bit ćete dobrodošli gosti, ulaz je naravno kao i uvijek besplatan. Dragi slušatelji, vrijeme za kratki glazbeni predah. Moj prvi gost u današnjoj emisiji Frankopani bio je predsjednik udruge Notalika, gospodin Marijan Prpić. Frankopani, emisija o aktualnostima s područja općine Brinje. Prvog utorka u mjesecu na RGS-u u 13 sati. Ako ste nam se tek nešto kasnije pridružili, dragi slušatelji, u programu Radio Gospića, slušate emisiju Frankopani. Govorimo danas o 11. po redu rock koncertu, 80. su bile godine, koji je aktualni glazbeni događaj u općini Brinje, već tradicionalni, a koji će se održati 16. srpnja ove godine ispod Staroga grada Sokolca. Naravno, sve smo najbitnije čuli od predsjednika udruge Notalika, gospodina Marijana Prpića, a sad ću pozdraviti moju drugu gošću danas, to je direktorica turističke zajednice općine Brinje, gospođa Danijela Dasović-Vranić. Danijela, dobar dan i vama još jednom. Dobar dan i lijep pozdrav svim slušateljima Radio Gospića. Sve smo najbitnije čuli od začetnika ovog glazbenog projekta u općini Brinje. Kazao i sam gospodin Prpić da jako dobro surađuje s vama kao turističkom zajednicom općine Brinje i sa samom općinom Brinje. Recite mi, koliko je ovaj događaj jedan pravi turistički pogodak za vašu općinu? Događaj je stvarno izuzetno bitan jer je već ima dugu tradiciju, posjetitelji dolaze iz svih mjesta Hrvatske i sve je posjećeniji i posjećeniji. Što se tiče same posjećenosti, kad govorimo o posjetiteljima, kakvi su turistički kapaciteti, odnosno smještajni na području vaše općine? Imamo 86 ležajeva, od kojih je 24 u hotelskom smještaju, a ostao je privatan smještaj u cijeloj općini. Evo, pitao sam gospodina Prpića kako lokalni mještani reagiraju na ovaj rock koncert, kazao je da itekako dobro. Kako vi gledate na ovakav jedan projekt na području vaše općine? Pa mi to podržavamo. Mi podržavamo sve koji imaju ikakvu zainteresiranost da se nešto događa u našoj općini, pošto smo mala općina s jako slabo naseljenim stanovnicima, tako da smo izrazito oduševljeni kad nam dođe udruga koja ima takav program i takvu volju za različitim događanjima. Rekli smo kroz razgovor s gospodinom Prpićem da dolaze ne samo posjetitelji i gosti iz područja naše županije, već i iz drugih krajeva Hrvatske. Tako je, mi to oglašavamo na svim društvenim mrežama, portalima koje možemo i koliko financijski imamo sredstava, tako da nas posjećuje iz Zagreba, iz Slavonije, imamo stvarno posjetitelji iz diljem zemlje. Što se tiče ovoga projekta, od gospodina Prpića smo čuli da je ove godine malo proširen, dakle bit će u sklopu ovoga koncerta, 80. su bile godine, organizirano i kino na otvorenom i jedna izložba. Što nam možete još reći o ostalim sadržajima koji su pred nama što se tiče same općine Brinje? Mi smo ove godine planirali puno događanja koja će se održavati tijekom 7. i 8. mjeseca. Krovni naziv za sva ta događanja je Brinsko ljeto. Moram se izrazito zahvaliti općini Brinje, Hrvatskoj turističkoj zajednici Ličko-senjske županije, Hrvatskoj banci za obnovu i razvoj, Pilani IM Commerce, Milem inženjeringu, Kafe Bar Mapu i društveno-kulturnom centru u Brinju, što su sufinancirali navedena događanja, jer bez njih stvarno mi ne bi mogli organizirati sve ovo što smo planirali, jer uz ovaj rock koncert, kino na otvorenom i izložbi
iz Brinja. Imamo planirano i proslavu Svete Magdalene u Stajnici, završni smo koncert Like Lika festivala 37. koji će se održati u Župnoj crkvi Blažene Djevice Marije. Imat ćemo festival tradicionalnih ličkih igara i birat će se najbolji kotlić Brinja 5.8. Te imamo niz događanja od 12.8. do 15.8. gdje je proslava Dana općine Brinje i blagdana Velike Gospe, gdje ćemo imati smotru folklora, malo nogometni turnir, zabavni program, bit će i Luna park za djecu, radionice, svašta smo planirali ovo ljeto. Danijela, što drugo reći nego puno uspjeha i dalje, dosta ste nam vrijedni u turističkoj zajednici općine Brinje, puno sadržaja ljetnih ste nam priuštili kao jedno lijepo ljetno zadovoljstvo s obzirom na one prethodne 2 pandemijske godine, ipak ćemo moći uživati i u ovom lijepom ljetnom razdoblju punom sadržaja u općini Brinje. Da. Hvala vama što sudjelujete i što ćete nam priuštiti da nas čuje i veći broj ljudi i da nas posjete. To nam i jest veliko zadovoljstvo i cilj. Dragi slušatelji, ovo je bila moja gošća, druga gošća danas, Danijela Dasović-Vranić, direktorica turističke zajednice općine Brinje. Vrijeme je za još jedan prigodni glazbeni broj. Privodimo lagano, dragi slušatelji, kraju emisiju Frankopani, koja ide svakog prvoga utorka u mjesecu, pa ćemo evo tako i danas zaključiti s lijepim temama vezanima za područje općine Brinje. Spomenuli smo 11. po redu rock koncert, 80. su bile godine, koji se održava 16. srpnja ove godine ispod staroga grada Sokolca, naravno ulaz je besplatan. Najavili smo u sklopu ovoga glazbenoga događaja i kino na otvorenom, također i prigodnu izložbu, ali s mojom gošćom, direktoricom turističke zajednice općine Brinje, gospođom Danijelom Dasović-Vranić, nekako smo prošli kroz sve one ostale sadržaje koji su pred nama što se tiče ljetnih događanja tijekom srpnja i mjeseca kolovoza u općini Brinje. Još jednom se zahvaljujem mojim dragim gostima. Danas u emisiji Frankopani gosti su mi bili predsjednik udruge Notalika, gospodin Marijan Prpić. Gospodine Prpiću, hvala puno na odazivu. Hvala vama što ste nas pozvali i što ste nam omogućili priliku da se predstavimo. Biće nam drago da nastavimo suradnju i dalje, svakako i s našom dragom direktoricom turističke zajednice općine Brinje, gospođom Danijelom Dasović-Vranić, koja nam je uvijek itekako dobrodošao sugovornik i uvijek se odazove za gostovanje. Danijela, hvala vam na tome. Hvala i vama i ovim prilikom pozivam sve slušatelje da nas posjete i da dožive tu čaroliju rock koncerta u Brinju. A Brinja nam uvijek daje nekakvu svoju dozu one lijepe neizostavne čarolije. Svakako ćemo doći i uživati s vama u općini Brinje. Dragi slušatelji, pozivi svima vama, uživajte u ljetnim događanjima, odaberite nešto za sebe i svakako uživajmo u 80. glazbenim godinama. Hvala vam puno i do slušanja. Frankopani, emisija o aktualnostima s područja općine Brinje. Prvog utorka u mjesecu na RGS-u u 13 sati.